Članovi Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević prikupili su preko 700 potpisa građana Požeštine koji podržavaju neslaganje stranke za uvođenje dvojezičnosti u Vukovaru. Smatraju kako su rane iz Domovinskog rata u gradu heroju još uvijek svježe, stoga treba uvesti 10-godišnji moratorij na odredbe tog ustavnog zakona. Peticiju sa prikupljenim potpisima građana Hrvatske predsjednica stranke Ruža Tomašić uručit će predsjedniku Hrvatskog sabora potkraj mjeseca. HSP dr. Ante Starčević pritom traži točan popis stanovništva Vukovara, jer kako su izjavili ovdašnji stranački čelnici, postoje sumnje u njegovu točnost. Dvojezičnost u Vukovaru dovešće do degradacije Domovinskog rata, vrijednosti proisteklih iz Domovinskog rata degradirat će žrtvu Vukovara. Također smatramo da će biti od velike štete na ostvareni suživot u Vukovaru. Mi kažemo bolje spriječiti nego liječiti. Naš grad okružen je sa 30-ak srpskih naselja, počevši od Komušine, Laza, Vrhovaca, znači čitava Požeška gora, Papuk, Sunj u krug i sve to u bliskoj budućnosti bi moglo od naše Zlatne doline napraviti ćiriličnu kotlinu. Zato kažemo bolje spriječiti nego liječiti. Muljević je ujedno najavio mirni prosvjed u Vukovaru zakazan za subotu 2. veljače kako bi se pružila potpora stožeru za obranu Vukovara.